Još je jedna žena postala dio crne statistike. U Splitu, u trgovini na njezinom radnom mjestu, usmrtio ju je bivši partner. I dok čekamo učinkovitiji odgovor institucija, donosimo iskustva i savjete žena koje su proživjele ili svjedočile nasilju. Danas oko 15 sati u Splitu u Poljičkoj ulici u prodavaonicu je ušao muškarac koji je prišao ženi i nožem joj zadao više ozljeda. Žena je odmah prevezena vozilom hitne pomoći u bolnicu, međutim naknadno je preminula. On je napao onoga za koga je znao da će imati najmanje moguće posljedice, onoga koje je ranjiv. Zaposlenici prodavaonice su zadržali napadača do dolaska policije. Jedina sankcija koja može biti adekvatna za ovo, iako za nju mislim da je preblaga, je 40 godina zatvora. Počinitelj ubojstva bivše partnerice je Željko Đekić. Kuhinskim nožem s 15 ubodnih rana usmrtio ju je na njezinu radnom mjestu. To je jedan beskrajno stravičan zločin koji u podlozi ima rodno uvjetovano nasilje koje kod nas dosta cvjeta, jer mu je omogućeno da cvjeta. Počinitelji imaju podršku prvenstveno u nekakvom javnom diskursu gdje se još uvijek govori da je on bio ljubomoran, da je ona ubijena jer je on bio ljubomoran, da je ona ubijena jer ovdje je bilo da nije dala da se viđa dijete, da je ubijen jer je izgubio kontrolu nad sobom. On nije izgubio kontrolu nad sobom. Ja sam uvjerena da je ovaj počinitelj, to je moja pretpostavka, bio ubrojiv. On je izgubio kontrolu nad tom ženom. Mirjana iz Dubrovnika pravim je čudom preživjela nakon što ju je pokušao ubiti bivši suprug. Jel vas se uvjeri da ste vi krivi? Jel vas vi, ne samo osoba koja vas zlostavlja, nego vas vaša okolina, tako vi ste krivi? Na njoj su ostali trajni ožiljci. Oni vidljivi na njezinu su licu, tragovi mačete kojom ju je dok je spavala prije 7 godina izrezao bivši suprug. Tog strašnog događaja Mirjana se uopće ne sjeća. Da je ta osoba pošla na mene budnu, ne na spavanju ko što je pošla, ja bi ga gurnula, ja bi se branila. Ne bi mi napravio što se mi napravio da ti ja na bilo koji način da se ne pokušam obraniti. Čega se sjećate iz te noći napada? Bogu hvala ničega. Šta je on meni radio, kako je on meni, ja se stvarno ne sjećam, ne znam. Ono što Mirjana ne pamti ostalo je zapisano u liječničkoj dokumentaciji. Završila je u KBC u Split gdje je više puta operirana. Ozljede koje joj je na spavanju nanio bivši suprug okvalificirane su kao pokušaj teškog ubojstva. Je li se to moglo spriječiti? On je osoba koja je prije samog, znači, ovog događaja 11 puta prekršajno osuđen za nasilje, obiteljsko nasilje, jer nijednu tu kaznu nije odležao. Znači, ako si ti dobio uvjetnu godinu dana, nakon 2 mjeseca ponoviš istu stvar, da se tebi samo da nova uvjetna, samo je to novi papir i sve. I onda kad se dogodi stvari ko što su se dogodile meni, onda se svi čude kako se to dogodilo. 4 mjeseca evo prije samog tog događaja, on je meni, ja sam isto tako na večer išla raditi, on je pijan došao. On izlazi iz autobusa, ja ulazim i on meni dođe ujutro doma, ja ću ti glavu stuć, sjekirom ko zmiji. Ja sam isti čas zvala policiju, prijavila sve to. Nakon toga sam dobila 3-4 dana obavijest od državnog odvjetništva da je podignuta kaznena prijava zbog prijetnje smrću i opet niko 4 mjeseca nije smatrao da bi trebalo reagirati. Ja sam svaki put zvala policiju, oni su svaki put uredovno reagirali. Zapravo jedini koji su u cijeloj mojoj priči uvijek odradili svoj dio posla kako je trebalo. Kad je prvi put išla prijetnja, a najvećem broju slučajeva prijetnje se događaju prije počinjenja samog djela, da se adekvatno sankcioniraju, znači, kaznena djela koja prethode ovom najgorem kaznenom djelu, onda ne bi žena bila ta koja bi se trebala izmještati svog životnog okoliša, nego bi počinitelj bio taj kojim bi se napravio prekid u životu na način da bi gubio posao, da bi gubio podršku okoline najneposrednije u kojoj živi. Godinu dana prije pokušaja ubojstva Mirjana je s djecom morala otići. Pobjegli su u Zagreb i smjestili se u sigurnu kuću. Ondje su proveli 6 mjeseci. U Zagrebu su namjeravali ostati, ali na put su im stale zakonske nelogičnosti. Za upis djece u novu školu trebao je pristanak oca od kojeg su pobjegli.
našla sam posao, trebala početi raditi od 1.9. i sad je trebalo djecu prebaciti iz jedne škole u drugu. Oni meni u školi kao, ne mogu oni dijete upisati bez potvrde od suca koji vodi brakorazvodni postupak ili da tata potpiše da se on slaže da se djeca prebace u školu, inače me kao tata može tužiti za otmicu, da oni kao škola to sebi ne mogu dopustiti, naravno tata neće potpisati, ovdje nema suca i onda čeka i vrati se. Čovjeku od kojeg je pobjegla morala se vratiti. Nekoliko mjeseci poslije on će je pokušati ubiti. On je bio terećan za teško ubojstvo u pokušaju, za koje je, koliko su meni znači na sudu rekli, na suđenju, predviđena je zakonom minimalna kazna 10 godina. Međutim, njega su uvodili u Vrapče na sva ona psihijatrijska vještačenja, s obzirom da on bio i kao maloljetni branitelj i ono sve, da nema slučajno PTSP, kao nema, ništa od toga nije, ali su zaključili da je on bio smanjeno u broju do razine bitno, jer mu se uzelo kao olakotna okolnost i to da je bio branitelj i ovo i ono, ali ne znam zašto se nisu uzeli kao otegotna okolnost da je on unazad 5 godina neko koji je svaki par mjeseci prijavljivan za obiteljsko nasilje. Psihijatrijski nalaz je smatra da je njemu 4 godine kao dovoljno za to, s tim da se broji vrijeme koje je proveo u pritvoru. Prva izrečena kazna za pokušaj teškog ubojstva bila je 4 godine zatvora. Vrhovni sud povećao je na 6 godina. Mene napadaju zašto ja govorim, to je Bože sačuvaj, to je ono, mene treba ubiti, kao da sam ja nekoga ubila, kao da sam ja ta neka, ona sad zato što sam ja izašla i zato što ja govorim da to postoji, da treba, da to nije stvar koja se gura po tepi. Tišina je apsolutno najgora stvar. Tišina je ono što se žene gura. Reći da je Dubrovnik grad koji podržava nasilje, podržava ga svojom šutnjom, svim tim što ne čini ništa. Ništa da se ljudi uopće osvijeste da to nije. Danas sam ja, znači neko koji je u vašem gradu, koga, nikoga u ovom gradu nije briga, za mene nisam. Ali možda vaša susjeda vrata do vas, prolazi nešto isto i nikoga nije briga. Najveći zatvor u kojem ljudi danas žive, šta će mi ko reći? Ja sam doslovno sama išla i protiv svega, i protiv sustava i protiv svega. A za one koje su same i trpe nasilje, dok čekaju institucionalna rješenja, treba ponoviti nekoliko savjeta koji u kriznoj situaciji mogu pomoći. Vrlo ozbiljno shvaćati prijetnje i kad neko napravi prijetnju, prvi put prijaviti to. Kad se dogodi situacija kao što je ova u Splitu u tom dućanu, ono što su negdje preporuke je da se takva osoba ne ignorira u smislu da okrenete leđa, jer ignoriranje u tom trenu još više razjari počinitelja, nego treba zvati nekoga, treba vikat, treba se početi udaljavati, znači leđima unatrag, staviti bilo šta između sebe i počinitelja. Ili prostor, ili nešto povuć, znači na bilo koji način se maknuti se iz prostorije, otići i obavijestiti nekoga da je on tu i da je opasan. Kako su zajednička djeca u pitanju, najavljen dolazak u stan ne dolazi u obzir. Puštanje u osobni nekakav vlastiti prostor ne dolazi u obzir. Ta ljutnja koja je potpuno normalna nerka reakcija osjećaju svi muškarci i žene, kod nasilnih muškaraca je facilitirana okolinom. I onda nema načina da se kaže evo za 8 mjeseci će ona biti sigurna. Neko ko je opasan za mene, ja ću se zaštititi na taj način, a onda moraju institucije preuzeti ovaj veći dio odgovornosti jer nije žrtva odgovorna ili potencijalna žrtva za postizanje sigurnog okruženja za sebe. Ona nije odgovorna za to. Ova država je odgovorna za sigurnost svojih građana i građanki kad se govori o kaznenim i prekršajnim djelima.